Ovo je bahata sila! Pokrali su nas! Rasprodali su zemlju! Snizili su nam plaće! Mi mladi nemamo posla! Naši stari kopuju po kantama za smeće! Onda na nas šalju svoje pse! Hej, ho, let's go! Radio Student. Radio Borba. Evo nas nazad, bio je to Laibach, Whistleblowers. Whistleblowers, da. Sa vama su Dražen i Luka, kao što smo najavili, sa nama je danas Eugen Babić telefonom, nažalost, ali na sreću. Tako je, na sreću što imamo telefone, a nažalost što nije mogu doći. Da. Eto, Eugene, jel se čujemo? Čujemo se, pozdrav. Pozdrav, pa eto, dobrodošao ti nama na 100,5 na još jedno ispitivanje. Jel? Hvala lijepo. Navikao si na to zadnjih dana, jel tako? Zadnjih godina, nažalost. Zadnjih godina. Pa da, ajmo odmah u glavu da krenemo. Znači, ti i tvoja djevojka ste osuđeni za napad na policajce i prisilu, jel tako? Pa da možeš opisati ono, u čemu se u stvari radi, u kojem se incidentu radi, jel? I što je bilo te 2013. Pa radi se o incidentu tako da su policajci nakon prosvjeda čekali da se ljudi raziđu, da ih mogu napasti na izoliranim mjestima. Znači, nisu se htjeli suprotstaviti na licu mjesta dok su bili svi ljudi okupljeni, dok su bili svi dobre volje i sa kamerama, nego su čekali mračne ulice i tako su odlučili locirati nas kao glavne odgovorne, jer se gledamo već godinama sa suprotnih strana na ulicama i na radnim mjestima, uključujući na fakultetima. I jednostavno napad je krenuo da su me htjeli s leđa napasti bez ikakvog upozorenja, legitimacije ili bilo čega. I cijela poanta je bila zastrašiti ljude, dati primjer, ako se budete bunili da ćete završiti kao ja iz Orana. A nakon čega je to bilo? Nakon kojeg prosvjeda? Occupy 2013, je li tako? Te prosvjede smo bili usmjerili za, kad je u saborsku proceduru trebao zakon o privatizaciji javnih dobara. Paralelno s time htjeli smo se solidarizirati sa slovenskim kolegama koji su tad rušili vladu, pa jer su bili one vrstaje sve slovenske i tako dalje. Uglavnom protiv socijalnih rezova je bilo usmjereno. I to od 2013, jel da? Da. I od onda tebi traje suđenje, znači? Tad traju neformalni i informalni pritisci. Početku su bili samo neformalni u smislu da uznemiravaju susjede, prijatelji, obitelj, policajci normalno neslužbeno, a 2014. stigla je optužnica i od tada je krenulo kazneni proces. Protiv tebe iz Orana, je li tako? Da. Ajde. Kako je onda teklo to suđenje? Šta je zaključeno prošli tjedan na Općinskom sudu u Rijeci? Dakle, na veliko iznenađenje javnosti, pa čak i odvjetnika, unatoč svim dokazima s naše strane, snimkama, ja mislim da su imali 11 svjedoka, uključujući neke tipa javne ličnosti kao što su Alen Liverić, koji su rekli da je izmišljotina iz prednje u biti što nam se podmeće. Sutkinja je mrtvo hladno rekla, unatoč tome, dobro, malo su joj se tresle ruke, da je po svemu što je priloženo da smo krivi po svim točkama optužnice, to jest za prisilu prema službenim osobama, policajcima i nanošenje teških fizičkih ozljeda. I zahvaljujući tome dobili smo uvjetne kazne. Prije sam imao kaznu zatvora 8 mjeseci, ali ovaj put su mi digli sa 8 na 10 mjeseci zatvora ako prekršim uvjetno. Zorana je dobila sa 2 godine uvjetne na godinu dana, ako prekrši uvjetno 6 mjeseci, a najiskrenije, to vam znači na isti način kao što su nas ciplarili na podu, pa smo mi optuženi da smo mi njih tukli. To znači da sasvim mogu očekivati u Rijeci da me policajac gurne na ulici i kaže tužiteljstvo da sam ja izveo prisilu nad njima i dobijem 10 mjeseci zatvora. Da. Pa da, mislim, to je taj slučaj. A reci mi, suđenje je, dakle, bilo prošli tjedan, a spomenuo si malo prije da je jedan od razloga, dakle, policije i sudstva da se ljude uplaši. Kako je neka situacija sada u Rijeci, među vama, među drugovima, drugaricama i građanstvom uopće? Pa jedno vrijeme, mislim, ružno će zvučati, ali kao da smo imali kugu, s nama niko nije htio imati posla,
jer se nismo mogli riješiti policije, stalno su bili blizu nas, ostavljali su automobile pored naših stanova, stalno su nas maltretirali na putu do fakulteta, do radnog mjesta, stalno su fotografirali, ispitivali susjede i tako dalje. Ali kako je vrijeme prošlo, kako smo mi nastavili dalje raditi svoje projekte i kako smo počeli dobivati podršku iz inostranstva, ljudi su se lagano, ali sigurno počeli vraćati za suradnju. Da. Ali dobro, možeš mi reći samo da utvrdimo što si ti točno, odnosno što je prema presudi da si ti napravio policajcu, kakve teške ozljede? Da sam slomio prst. Ali mislim, ove snimke koje postoje, koje su online, jasno se vidi da ste, mislim da su, jasan je odnos tu dželata i žrtve, dakle, mislim, kako je sutkinja na to reagirala, mislim, jasno se vidi ko je na podu i ko koga maltretira. Pa čisto onako zdravorazumski, znači država je bila protiv nas. Kazneni postupak, sutkinja je dio države i bilo bi jako čudno da ona okrenea leđa svojim policajcima. Da. Da, kao imamo trodiobu vlasti, ne bi to trebali biti njezini, jel? Checks and balances, znaš. To tako zvuči lijepo, ali... Da, zvuči lijepo, da. A to je ta pravna država u koju se kunemo. Eugen, kako ste došli do odvjetnika? Pa, neka čudna priča je bila da smo imali iskustvo prije sa represijom i ispomoći sa prijateljima iz Srbije. Prijatelji iz Srbije su preporučili neke odvjetnike u Hrvatskoj za koje znaju da ih zanimaju takvi slučajevi. Na taj način sam došao i ja do svog odvjetnika, a drugog odvjetnika sam našao sasvim slučajno dok sam šetao psa po rijeci. Čovjek je sjeo pored mene, pitao me tko si ti, šta si ti, bla bla, i na kraju je shvatio, a to si ti, taj, slobodno se javi kad počne slučaj, možda se budem aktivirao kao odvjetnika. I kad je počeo slučaj, opet smo šetali pse zajedno, on je rekao, otvorio sam opet odvjetnički ured, možeš računati na moju pomoć. Pa to me zanima, koliko je u stvari teško nabaviti odvjetnike, koliko su skupi ti postupci protiv koje, eto, koliko je skup taj tvoj? Taj moj košta 1000 kuna po ročištu, a ovaj drugi je odlučio pro bono da stupa Zoranu. Aha, znači da, eto. Inače on puno skuplji, ali kao pošto je socijalno osjetljiv čovjek, dao nam je popust. Da, pa to me i zanimalo samo da utvrdimo koliko u stvari to može koštati i zasrati život u principu. I financijski. Zato što je sad recimo, ovo je sad bilo 10. ročište, znači to je već 10.000 kuna, plus troškovi suđenja su, ja mislim, 1000 nešto kuna i plus to što je doktorica pregledala policajca, to je 2500 kuna. Znači to je sad već 14.000 kuna troškova. A sudska vještakinja je dolazila više puta na suđenje, je li tako? Prvi put nije mogla doći, bila je bolesna, to je starija gospođa. Drugi put je došla i bilo je očigledno da nas simpatizira i rekla je da si on to mogao i sam slomiti, da je prst mogao zabiti meni dok je me čupao za jaknom, da je to moglo puknuti. Ali prošli put ona je ušla pola sata prije svih nas i pričala sa sutkinjom i nakon toga njezina izjava je bila vrlo štura i kratka i dala je do znanja, dala se naslutiti da bi ja mogao biti odgovoran za to. Koja je priča policije? Koja je njihova strana? Priča policije da su oni dobili zapovjedi, to su nam čak rekli neki sudnim očima u policijskoj postaji, da su došli zapovjedi sa vrha, u smislu političkog vrha. To je bio kontekst izbori za Europski parlament su 2013. I bila je priča, koliko sam ja shvatio, očistite ulice sad od tog ološa, želimo se prikazati u pozitivnom svjetlu prema Europskoj uniji i iskoristite bilo koje metoda. Imate zeleno svjetlo od nas. Tako da su neki policajci u biti nama i priznali, ovi koji su se ponašali malo više kao ljudi, da oni ni ne znaju zašto nas privode, ali da je posao. Da. Ništa osobno. Da. Ništa business. As usual. Kako je ova presuda utjecala na vaš život? Ti si, ako se ne varam, profesor povijesti i filozofije. Kako će to utjecati na tvoj Zoranin život u budućnosti? Pa najvjerojatnije je zapečačeno to da u državnim službama neću moći nikada raditi. Da, ako presuda postane pravomoćna, je li tako?
Problem je u tome što i ne mogu početi ni stažirati zato što se traži potvrda o nekažnjavanju da uopće počnem sa stručnim osposobljavanjem. Zorana je uspjela stažirati jer taman je tad nije ušao još u birokratski sustav kazneni postupak, tako da je uspjela izvaditi potvrdu, ona je stažirala. Ja sam tad još bio student pa nisam uspio. I nećete prihvatiti presudu, jel tako idete dalje na županijski sud? Pa da, zato što je bilo, ja sam čak i rekao da bi prihvatio i otišao u zatvor jer mi ih je dosta navlačiti se po sudovima, jer nije mi neka problem odležati, mogu bi tamo čitati knjige, dobiti besplatni obrok i gledati televiziju, treba i vježbati, ali onda su mi objasnili da kao suđeni čovjek da ću biti građanin drugog reda u Hrvatskoj. I da dugoročno gledajući da je bolje da postupak traje nego da sam ja osuđen. Da. Kad očekuješ da bi to moglo se nastaviti? Jel sad je ova nepravomoćna presuda prvostupanjska, kad ide dalje? Pa meni su rekli da mogu očekivati posao kao profesora kad budem 40 godina. Znači još 8 do 10 godina da bi to sve moglo trajati. Da, i to ne samo zato što nema posla. Da. U čitavoj državi. A koja su neka iskustva općenito sa pandurima u Rijeci? Pa, ja mislim, naša su iskustva poprilično loše jer ovo nije prvi puta da pokušavaju nešto podmetnuti ili zastražiti. Uglavnom, dosta su, znamo, biti surovi. Dakle, odmah nakon tog incidenta, dečki iz interventne policije su se obukli u civilnu odlučju i pokušali su isprovocirati sukob sa mnom. Tipa par dana poslije. Dakle, nema to onako u smislu neke civiliziranosti što možemo vidjeti, na primjer, ne znam više gdje možemo to vidjeti, ali ako ste se ikad zamjerili ikad u životu u nekoj bandi iz nekog kvarta, ova banda drži cijeli grad, cijelu županiju, cijelu državu. Oni su najbrojnija banda u Hrvatskoj. I ako se njima zamjerite, imate poprilično problema gdje god krenete. Da. Nažalost, ali tako. Kako se drugi osjećaju? U Rijeci postalo nešto napetija situacija po pitanju, da se ljudi boje policije? Ne, čak da pače, vidio sam dosta puta da su počeli biti bahati prema policajcima u smislu da kad traže legitimaciju i tako dalje, da ih ljudi znaju odjebati. U smislu šta sad ti od mene tu gnjaviš, otiđi ča, pa onda zna biti sukoba i problema i tako dalje. Tako da taj strah je bio samo privremen, koji je trajao par mjeseci, godinu dana, jer je bilo ružno, stradalo je to na mislim 3-4 djevojke koje su natezali, lupali i tako dalje, pa je to onako bilo dosta traumatično iskustvo, ali nakon toga mislim da ih sad ljudi češće znaju stjerati u onu stvar. Aha, neka ide, zaslužili su, dobro. Vidio sam, dobili si i ti, Zorana, puno podrške izvana, ali ne iz RH, pa možeš malo to pojasniti. Mislim, ne pojasniti, odakle su se ljudi javili s podrškom? Mislim, kako komentiraš izostanak podrške iz Hrvatske? Pa stekao sam dojam da zašto bi sve podržavali neke ljude s kojima se ne slažemo, još možemo dobiti po prstima i izgubiti svoje privilegije. Ali na svu sreću situacija se mijenja, na primjer, evo recimo s vama. Dobili smo podršku iz Dubrovnika, iz Splita, iz Istre, čini mi se iz Nove Gradiške, Čakovca, Varaždina, tako da se Hrvatska ima naznaka promjene, ali prve podrške koje smo dobili bile su od borbenih sindikalista iz Italije, Srbije, od prijatelja iz Makedonije i od ekipe s kojima smo u istoj organizaciji iz Slovenije. Da. Nakon toga se naredilo podrški iz Poljske, iz Novog Zelanda, sve sam ne zaboravio sve što je bilo, ali dajte mi sekundu da se sjetim još par zemalja koje su bile ovako iz Češke. Bila je Češka, da, Češka. Da, bilo je sve. Ne moraš se ni svega sjetiti, samo dovoljno da... Beč, Austrija, Tuzla, BiH, Irska, naši iseljenici. Nije bilo iz Argentine. Nije. Još malo pa će Irska poslije to... Evo i Švedska i Bugarska. Švedska, Bugarska i Njemačka. Da. Znači cijela Evropa. Cijela Evropa. Dobro, reci nam, jel ti možemo, odnosno gdje možemo naći nekakav žiro račun ili nešto gdje ti ljudi mogu uplatiti koji žele nekakve dobrovoljne priloge za odvjetnike i to kad je to već tako skupo?
Pa do sada smo su uglavnom to s ruke na ruku, tako da je možda bilo najpametnije nekako me poznao u Zagrebu da se prihvati tog posla, da se njemu daju u ruke to. Ok, onda nek ti se ljudi fino jave na Eugen Babić na Facebooku, pa eto, ako ima zainteresiranih da mu pomognu, javite se čovjeku. Znate kako je to sad uobičajena praksa i kod poslodavaca, kad potičemo ti na ruke. Da. Pa ako mogu oni, možemo i mi. Još ćeš plaćat porez, čovječe. Da, pa to. Dobro, Eugene. Da vam poželim sreću, to baš nije prava, nije ono pravi termin za ovu vašu situaciju, nego nastavite se boriti. Evo, mi smo uz vas, drago nam je zbilja da si se javio u emisiju, da se nas informirao i držite se. Puno hvala. Čućemo se, imaš još nešto za kraj da kažeš, jel? Pa da ne postoji neka druga alternativa i da sam htio to istaknuti već prije, ali često ljudi nisu htjeli slušati da svaka socijalna borba ima svoje žrtve i da to nije nikakav problem ako postoji mreža solidarnosti s ljudima koji su pod represijom dobiju otkaz. Da bez neke žrtvovanja svoje sigurnosti se stvari ne mijenjaju. Da je to nemoguća misija. Da. Tako je, da, nažalost, ali tako je. Ne ide drugačije, šta ćeš. Dobro, hvala ti puno što si nam se javio, sretno s ovim suđenjima daljnjim, nećemo te više ispitivati. Dosta je bilo toga. I pozdravi nam Rijeku. Puno hvala. Tako dobro, čao. Te isto, vidimo se, čujemo se. Da. Evo ga, bio je to Eugen Babić, direktno iz Rijeke, dakle presuda koja je donešena prošli tjedan na Općinskom sudu u Rijeci. Mi idemo sada...